ne vidi se ruku. Kretiranje će se odvijati u jutarnjim i večernjim satima. Počinjemo s istočnim dijelovima grada, dakle iznad Sarvaša, Nemetina, pa zatim na lijevoj obali, dakle Podravlje. To je ono što će danas biti odrađeno, sutra se nastavljaju aviotretmani na području Tvrđavice, dok onda ide se prema zapadnom dijelu grada i evo u razgovoru s predstavnicima Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije koji izdaju preporuke za sada kako stvari stoje, odmah početkom sljedećeg tjedna, dakle svakako u prvoj polovici idu i aviotretmani iznad samog grada, dakle u naseljenim područjima bez tretmana područja Parka prirode Kopački rit neće biti prevelikog učinka. Ali evo, ako i to bude, a vjerujem da hoće, riješeno, tada sam siguran da će i to polučiti određeni rezultat, s tim da, nažalost, ali svjesni smo da ove godine komaraca će biti.